Kristijan iz zatvora slao pisma članu produkcije, šok sa opštenje čelnika u programu Uživo. Golubović slao poruke proki, koje on nije razumeo. Proka je i ovog jutra rano stigao na imanje farme osam u šimanovcima a u obilazak je krenuo sa ovo gazdom Kristijanom Golubovićem. Nakon što je nakratko obišao kuću, Proka je okupio farmere za stolom, kako bi pregledao njihov spisak za pijacu, a onda je opomenuo one koje krše stroga pravila. Ovo ne valja ništa. Ko je pisao spisak? Ovo su dupli spiskovi. Komentarisao je Proka gledajući spisak za pijacu. Ja sam rekao da ne valja, napravili su jedan bez zareza, tačke, dodao je Kristijan. Proka je potom otkrio da mu je Kristijan pisao iz zatvora, ali da njegovo pismo nije razumeo. Jednom nisam razumeo pismo koje si mi poslao, dodao je Proka. Iz zatvora sam mu pisao, rekao je Kristijan.